Prvo da naglasim da u 2023. Se radi blizu 260 km što regionalnih, što magistralnih puteva i mislim da se radi vrlo značajnim projektima. I kako ste i rekli, krenuo sam od Podgorice i prvo sam sreo radove na putu da bi građane približio na izlasku sa autoputa prema Mateševu. U dužini 8 km se rekonstruiše put, bit će moderna saobraćajnica i vjerujem u predviđenom roku da će se završiti. Gledao sam te radove i u razgovoru sa izvođačima radova vidio sam i kod njih sigurnost da će u naredni mjesec do dva dana biti završeni radove, što je u okviru onog i ugovorenog datuma. Također, obišao sam vrlo važno gradilište na putnoj relaciji Lubnice i Jezerine i mogu reći da sam napokon ohrabren dinamikom radova na toj dionici puta i u razgovoru sa izvođačima i ono što sam imao priliku da vidim sa mojim saradnicima, da je dinamika znatno bolja i ono što su me i ubijedili izvođači radova, da će taj put biti pušten u probni rad krajem ove godine. Dakle, vrlo značajna dionica da bi građanima približio čemu se radi. 38 km će približiti, primjera nama iz Rožaja, Beran i drugih dijelova koji koriste taj magistralni put prema Podgorici, znači za sat i po, odnosno dva sata do Primorja. Dakle, ponovo pokušavamo da povežemo sjever i jug, mislim da je to dobro za cijelu Crnu Goru, da je to dobro za ponudu Crne Gore kao turističke destinacije i ono što dugujemo građanima sjevera, da stvarno poboljšamo kvalitet uslova njihovog života, a to će doprinijeti na drugoj strani da mnogi dođu i vide ove prelijepe predjele na sjeveru, da ovu ponudu sjeveru koja je neiskorišćena valorizuje ne samo građani ovih mjesta, nego i država Crna Gora, samim tim da će se i standard građana poboljšati, doći do novih investicija i ono što je glavno na sjeveru, ono što je dragulj Crne Gore, da napokon sjever bude dragulj turistički Crne Gore, a kao što znate, uz turizam dolaze i ostale grane privrede, doći će i razvoj poljoprivrede. Sjever znamo da ima šansu kad je u pitanju drvoprerada, ali kažem, doći i druge investicije i to je signal da građani sjevera ostanu na sjeveru, da formiraju svoje porodice i da stvarno uživaju u ovim prelijepim predjelima. Sa zadovoljstvom sam obišao radove na Štedimu, gdje je, kao što i građani Rožaja znaju, da su već 80% radova je urađeno kada je u pitanju asfalt, vrlo kvalitetnog puta. Prošli smo sa uvaženim saradnicima i predstavnikom lokalne samouprave, gospodinom Rusmirom Đuđevićem, one oblasti gdje će ići elektrifikacija. Pokazali smo mojim saradnicima da već od jutra počinju radovi na ski stazama i da u kratkim crtama pokušam da približim šta to znači. Znači, u 2023. godini samo je, kada je u pitanju ovaj kapitalni projekt na Štedimu, preko 8 miliona je utrošeno za ovu 2023. godinu bez PDV-a. Snažna poruka da želimo da razvijamo Rožaje, da želimo da iskoristimo Štedim, da je Štedim veliki potencijal ne samo Rožaja, nego i cijele Crne Gore i da podsjetim. Prošle godine na naše insistiranje uspjeli smo da izdvojimo sredstva za elektroinstalaciju kada je u pitanju Štedim, to je cirka, odnosno oko blizu 5 miliona, a za staze oko 2,5 miliona i već jutra počinje izgradnja ski staza vrijednosti 2,5 miliona, a dužine 9,2 ili 3 km. Dakle, vrlo lijepa vijest, ja sam srećan zbog toga jer sam direktni učesnik, nastavljam ono što je uradio prethodni potpredsjednik vlade za regionalni razvoj Rameti Rafet Husović, nastavljamo to. Nismo mi krivi što je bio zastoj, neki drugi su zaustavili te projekte, srećan sam danas da nastavljamo to i već se jasno vidi da ćemo u narednom periodu imati funkcionalan ski centar Štedim, jedan izvanredan prostor za razvoj turizma, kažem, ne samo u Rožajama, ski centar koji će biti značajan jer će povezati Crnu Goru sa Kosovom, Makedonijom, Albanijom, Srbijom i vjerujem i imat ćemo turiste iz zapadne Europe vrlo brzo. Dakle, kada je u pitanju dinamika, podsjećam, već jutra počinju radovi na ski stazi, kada je u pitanju elektroinstalacija,
završen je tender, izabran je izvođač radova, dakle nema sumnje da će početi radovi, u obavezi izvođač radova za 6 mjeseci da se završe radovi i vjerujem kada već smo u razgovoru oko hidroinstalacije da se završi projekat i još par stvari, tako da vjerujem da smo vrlo brzo ono što smo i narodu obećavali da imamo jedan ovakav biser kao ski centar kao što će biti Štedin. Vrlo je važno da podsjetim građane. Naravno, ovdje smo svi svjedoci da nije bila odgovarajuća dinamika od izvođača i to su i izvođači radova priznali. Na moj poziv došao je glavni tehnički direktor Štrabaka iz Beča, gospodin Hajmo, koji je upoznat sa svima ovima kojim sam rekao na kakve sve prepreke nailazimo građani, prije sve građani ovog dijela i šta to znači za državu Crnu Goru, odnosno potencijalne turiste koji treba da prolaze kroz Rožaje i koliko je Rožaje i Crna Gora izgubili zbog ovo, da ne kažem nerada, ali zbog ovako sporog izvođena radova. Prihvatili su to, imali smo kvalitetan razgovor, kažem, prije 2 ili 3 nedelje, koji je prihvatio svoj dio krivice i obećao da će ova dinamika biti mnogo snažnija, da će biti više radnika ovdje, da će biti više mašina kako bismo stigli u predviđenom roku da završimo ove radove. Da naznačim, ja evo i danas nisam zadovoljan ovom dinamikom radova, evo, obišao sam ovdje, evidentno je da nema dovoljno radnika, ali vjerujem da su predstavnici Štrabaka svjesni svega onoga što je bilo, da su svjesni da smo ipak oštetili građane koje koriste ovaj dio ovog magistralnog puta i da će smoći i zadnja tom snage da barem malo nadoknadimo onaj nedostatak koji je urađen, ali isto tako da to ne utiče na kvalitet. Ono što mi je drago da nas vrijeme služi i da ćemo u narednom periodu, koliko sam i razumio izvođače radova i na čemu sam insistirao, da ćemo uspjeti da presvučemo cijelu dionicu do Špiljani kako bi građane u onom prvom dijelu zaštitili, kao vidjeli ste sami, imali ste prilike koliko štete imaju građani od prašine i svega onoga što izazivaju ovi radovi. Dakle, ohrabren sam da će se presvući ovi 20 km, ohrabren sam da određeni tuneli se rade u 3 smjene, ohrabren sam da ovih dana će pokušati da glavne radove završe na tunelu i 17 i još par tunela. Dakle, vidio sam spremnost i kod predstavnika Štrabaka da više ne gubimo vrijeme, da se ovdje napokon, što i Božja pravda, da se ovaj put upriliči i što je cilj bio da se izvrši rekonstrukcija ovog puta, da građani dobiju kvalitetan put i da bude bezbjedna vožnja na ovoj dionici magistralnog puta. Dakle, ponavljam, nisam zadovoljan ni sada dinamikom, ali u odnosu na od kad je došao gospodin Hajmo, kažem, tehnički direktor iz Beča, juče je bio ovdje, sad su me obavijestili, to shvatam kao njegov vrlo odgovoran odnos i poštovanje onoga što smo dogovorili, to mi daje za pravo da vjerujem da će i napokon i ova dionica puta biti brzo završena.